Još se nalazimo na prijelazu Rafah, koji je Palestincima jedini izlaz u svijet. Teret koji istovare s njih prebacuju na palestinske kamione, a koji je potom prevoze dalje. Pretpostavljam da će cijeli konvoj s kamionima iz Rafaha krenuti prema skladištima UN-a, odakle će ih distribuirati ljudima. No, ostaje pitanje na koji će način ova pomoć s tih 20 kamiona olakšati situaciju ljudima ovdje, koji su 15 dana izloženi neprestanom bombardovanju, zračnim udarima i razaranjima širom pojasa Gaze. Sinoć je izdato drugo upozorenje za bolnicu. Prvo je bilo prije nekoliko dana. Ljudi nisu mogli ići ka jugu pojasa Gaze, djelomično zbog toga što nisu imali kome otići. Odlučili su ostati u bolnici. No, nakon drugog upozorenja, situacija je dosta ozbiljnija i zabrinjavajuća. Govorimo o bolnici u jednom od najgušće naseljenih područja istočno i južno od grada Gaze. Kada pogledamo i ranija bombardovanja bolnice od prije nekoliko dana, možemo reći da bilo kakva vrsta sigurnosti u ovom trenutku više ne postoji za Palestince. Ne postoji sigurno mjesto gdje bi se mogli zakloniti ili zaštititi. Ovo je glavna briga svih Palestinaca s kojima smo razgovarali. Svi ponavljaju da nemaju gdje otići.